Dobar dan i dobrodošli. Danas par riječi o linearnoj perspektivi. Krenut ćemo s jako jednostavnim primjerom i malo ćemo ga zakomplicirati, ali neće biti teško. Idemo. Počinjemo s dva lista papira. Otprilike na sredini papira povlačim liniju, to je horizont ili obzor. To je ono što nam je u visini očiju i neki put je to zadnje što vidimo onako u daljini. Na mjestu gdje se dva lista papira sastaju, označit ću istu dužinu iznad i ispod očišta. Slučajno sam odabrao 7 cm, ali možete odabrati i neki drugi broj. Trenutno ne trebam oba dva lista, dovoljan mi je samo jedan. Nekoliko puta prelazim olovkom uz rub papira gdje sam prije označio onih 7 cm ispod i iznad linije horizonta. Radim široku liniju i pritišćem puno jače nego što bi to inače radio, da nam linija bude lakše vidljiva na snimku. Sada lagano povlačim liniju horizonta. Na samom rubu papira, na toj liniji horizonta, stavljam oznaku, to je očište. Obično stavljam mali x, ali možete to označiti i točkicom. Još ću ga malo jače označiti. Već znamo iz lekcija o linearnoj perspektivi s jednim očištem da linije uglavnom vučemo prema očištu. Mi ćemo danas raditi primjer linearne s dva očišta, ali za početak ovo što trenutno radim je linearna s jednim očištem. Sa svakoga kraja ove široke početne okomite crte povlačim linije prema očištu. Djeluje nam kao da gledamo dugačku plohu koja ide prema očištu, odnosno ide u nedogled, gubi se u daljini. Na toj dugoj plohi povući ću kraću okomitu crtu koja je usporedna s početnom širokom crtom. Iz krajeva te okomite crte povlačim linije prema očištu. Nastaje još jedna dugačka ploha koju ću pod navodnicima skratiti s još jednom okomitom crtom. Ta okomita crta je usporedna s onom prvom. Sada bi nam to moglo djelovati kao prozor na nekoj jako dugačkoj zgradi. Malo ću još pojačati linije da ih bolje vidimo na snimku. Ispod tog prozora povlačim još jednu okomitu crtu koja je usporedna sa svim drugim okomitim crtama koje imamo do sad. Donji rub crte je već na liniji koja vodi prema očištu, a iz gornjeg ruba te crte vučem linije prema očištu. Nastaje dugačka ploha koju ću pod navodnicima završiti s jednom usporednom okomitom crtom. Djeluje nam kao da su to vrata. Veliku plohu pod navodnicima završavam okomitom crtom koja je usporedna s drugim okomitim crtama. Sada nam djeluje kao da vidimo jednu stranicu kuće. Ta kuća ima jedan prozor i jedna vrata. Sve to nam djeluje trodimenzionalno, djeluje nam kao da su stvari udaljavaju od nas. Ovaj list trenutno više ne trebamo. Idemo na drugi list papira. Isti početak kao i na lijevom listu. Uz rub papira povlačim široku okomitu crtu. Na liniji horizonta, a na samom rubu papira označavam očište. S krajeva početne široke okomite crte povlačim linije prema očištu. Povlačim još jednu okomitu crtu. Iz njenih krajeva povlačim linije prema očištu. Nastala je dugačka ploha koju ću završiti još jednom okomitom crtom. Na ovakvim jednostavnim primjerima neka sve okomite crte budu međusobno usporedne. To nam sada djeluje kao prozor sa strane kuće. Trenutno nam kuća djeluje jako dugačka, pa ćemo je malo prikratiti jednom okomitom crtom. Ta crta ide između one dvije linije koje smo povukli s krajeva
one početne široke okomite crte. Vratimo se prvom listu papira. Sjećamo se što smo tamo radili. Jedna stranica kuće, prozor, vrata. Dodajmo još drugi list i nastao je trodimenzionalni prikaz kuće. Na svakoj stranici kuće radili smo primjer linearne s jednim očištem i kada to spojimo, nastao je primjer linearne perspektive s dva očišta. Evo vidimo da i u likovnoj umjetnosti vredi da su 1 plus 1, 2. Sada znamo osnove i nastavljamo s malo zanimljivijim stvarima. Linije koje nisu okomite povlačim ili prema jednom ili prema drugom očištu. Već imam liniju koja ide prema desnom očištu, sada mi trebaju još dvije koje povlačim prema lijevom očištu. Sada nam djeluje kao da je taj prozor u stvari udubina na stranici kuće. Između zadnje dvije linije koje sam povukao, nastala je ploha koju ću završiti jednom okomitom crtom. Pogledajmo. Iz ovih točaka mogu povući liniju prema lijevom očištu, ali te linije već imam. Znači trebaju mi linije koje idu prema desnom očištu. Ne moram uvijek vući linije baš do očišta, sada radim samo unutar ove udubine. To već sada djeluje trodimenzionalno, ali kada dodam još malo sjene, tek onda ćemo zapravo postati svjesni iluzije dubine prostora. Probajmo sada složiti jednu udubinu s lijeve strane kuće. Princip je isti. Linije idu prema očištu. Već imam linije koje idu prema lijevom, znači trebaju mi linije koje idu prema desnom očištu. Prva linija. I sada bi povukao još jednu, ali ta linija nam ne treba. Ovaj prozor, odnosno udubina, je iznad linije horizonta i znači da ovu donju plohu ne vidimo, kao što na primjer donju plohu na udubini s desne strane vidimo. Taj dio je ispod linije horizonta. Stvari se mijenjaju kako se mijenja kut gledanja, odnosno njihov položaj u odnosu na horizont. Potrebna mi je još jedna okomita crta kojom definiram kolika je dubina. Još mi treba jedna linija i naša udubina s lijeve strane je gotova. Malo dodajem sjenu i time dodatno pojačavam iluziju trodimenzionalnosti. Idemo dalje. Imamo dvije udubine, idemo sada složiti nešto izbočeno. Povlačim linije prema desnom očištu, to nam sada djeluje kao tanki zid. Na kraju je okomita crta, usporedna s onom početnom crtom i sa svim drugim okomitim crtama. Od krajeva te plohe povlačim linije prema očištu. Vidimo, već imam linije koje idu prema desnom očištu, znači sad mi trebaju linije koje idu prema lijevom očištu. Ne moram ih ni povući do samog očišta, jer već znam da ne trebam tako dugu liniju. Nastaje ploha koju završavam jednom okomitom crtom. Zamislimo za trenutak da je ova manja kockasta izbočina prozirna i složimo je do kraja. Još nekoliko linija kojima određujem gdje je gornja ploha. Idemo probati još nešto složiti s desne strane kuće. Okomita crta. S krajeva te crte trebam linije koje idu prema očištu. Idem prema lijevom očištu. Radim isto ono što sam radio s lijeve strane. Opet je nastala ploha, iz čijih rubova povlačim linije prema očištu. Već imam linije koje idu prema lijevom, znači idem prema desnom. Između te dvije duge linije moram pod navodnicima stisnuti jednu okomitu crtu. S njom određujem kolika je dužina te plohe.
Malo ću se poigrati i na prednjoj strani te izbočine za početak dodati prozor. Radim isto kao i do sada. Počinjem kraćom okomitom crtom. Iskoristit ću ovu liniju koju već imam, previše sam pritiskao pa je neću moći brisati. Iz njenih krajeva idem prema očištu i to završavam jednom okomitom linijom koju moramo biti stisnuti između tih dviju linija koje idu prema očištu. Lagano povlačite linije jer ćete mnoge od tih linija poslije brisati. Za potrebe snimanja koristim previše pritiska da bi se linije bolje vidjele. Sada nam ta izbočina djeluje kao balkon s velikim otvorom. Dodat ću još linije koje nam pokazuju da taj otvor ide u dubinu. I dodat ću još malo sjene. Možda bi sa druge strane ovog balkona mogao dodati još jedan otvor. Malo ću sjenčati i još dodati nekoliko linija da stvorimo dojam dubine. Kao osnovnu vježbu bilo bi dovoljno odrediti na sredini papira liniju horizonta. Na toj liniji horizonta postavite očišta, možete ih postaviti na samim rubovima papira. Otprilike na sredini papira povucite okomitu liniju i iz nje vucite linije prema očištima. Poslije dovršavajte plohe i sa svake strane dodajte prozor ili dva i vrata. Ako se osjećate dovoljno samouvjereno, a zašto i ne bi, probajte se malo poigrati s udubljenim i izbočenim dijelovima. Pustit ću da snimak ide u realnom vremenu i lakše će nam biti pratiti sve što radim. Vidjet ćemo da neki put koristim postojeće linije koje idu prema očištu, na primjer da bi dodao još zgrada. Na tim zgradama ću dodavati prozore i kad se malo uvježbate, probajte negdje dodati stepenicu ili dvije. Stepenice su jako dobra vježba. Možda bi na vrhu zgrade moglo još nešto narasti. Jednom kad znate osnove, poigrajte se s onim što se vama čini zanimljivim. I kao i uvijek, opustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!